po dolasku u Park prirode iz pravca Tomislavgrada, prvo što ćete vidjeti bit će Blidinje jezero. Ovu plodnu udolinu polja odnjegovali su planinski masivi Vrana i Čvrsnice na 1200 metara nadmorske visine i u njoj jezero kao plavo oko u glavi planinskih ljepotica. S njihovih visoravni kao iz drugih okolnih planina, voda u jezero dolazi s padalinama, a ponajviše otapanjem proljetnog snijega. Jedna od legendi kaže kako je prije postanka jezera ovo mjesto polja bilo u posjedu dvojice braće Duvnjaka, koji su ovdje obrađivali zemlju. Nakon što su braća osnovala obitelj, odlučili su ovu plodnu udolinu podijeliti. Priča nam Tomislav Zelenika, mještanin Blidinja, priču o postanku jezera koju je čuo od svojih predaka. Jedan od braća je dobio kuću i manju površinu zemlje, drugi je dobio veću površinu zemlje, ali nije dobio kuću. Dakle, mlađi brat je dobio kuću i taj manji dio zemlje i žena od mlađega brata je na neki način bila nezadovoljna tom podjelom i tako da i s te strane dovela dvojicu braća do svađe između podjele zemljišta i nakon određenog vremena ta dvojica braća se željela izmiriti i u svome razgovoru su rekli ako ćemo se mi svađati oko zemlje, neka ovo sve poplavi voda. I tako da je nakon toga digao se velik vjetar i s Vrana digao stogove sjena koji su začepili ponore u donjem dijelu jezera i tako da je se područje napunilo vodom i od tada postoji ta legenda o nastanku jezera, a žena od ovoga mlađega brata koja je svu tu svađu potaknula je navodno nestala tako što se odnijele vile na Ivandan. I tako da slijedom te legende postoji priča kako se svake godine iz Ivanda voda na jezeru uzburka kao potres. Postanak Blidinjskog jezera nije ostalo samo na legendama. Predmet je istraživanja brojnih znanstvenika koji pokušavaju dokazati je li ono nastalo otapanjem ledenjaka ili utjecajem čovjeka. Samo područje, sama udobina u kojoj se nalazi jezero i područje oko nje, područje masiva Čvrsice, je ledenjačkog podrijetla, ali samo jezero znanstvenici smatraju da nije ledenjačkog. Druga teorija, dakle, o ljudskom faktoru nastanka jezera, govori o tome kako su ljudi u njegovom južnom dijelu začepili ponore koji su odvodili vodu sa ovoga područja, začepili ponore upravo s namjerom da se voda zaustavi i zadrži na ovome polju, kako bi osigurali sebi dovoljne količine vode za sebe i svoje blago koje bi ljeti izgonili iz Donje Hercegovine ovdje. Tako je da je jezero u tom pogledu nastalo djelovanje ljudskog faktora. Po svemu sudeći, jezero nije glacijalno ili ledenjačko. Struka, a i priče starih mještana govore kako su ga napravili ljudi prije 140 godina. Evo konkretno imam primjer iz vlastite obitelji gdje je stric moga djeda prenio na nas svjedočanstvo kako je on osobno svjedočio kada je se polje na kojem danas nalazi Blidinje jezero nekada oralo, kako su uzgajale kulture, žitarice i slično. Tako da je to još jedan od dokaza da tu jezero nije nastalo ledenjačkim procesom, nego upravo tim ljudskim faktorom. Pored toga, još jedan od dokaza da jezero tu nije postalo prije 19. stoljeća je i to da današnja granica između općina Tomislavgrad i Posušje, koja prolazi sredinom ovoga jezera, predstavlja dakle put kojim je se prije išlo sa Barzonje dalje prema poljima u unutrašnjosti. Ovo je najveće planinsko jezero u Bosni i Hercegovini. Nalazi se na 1183 metra nadmorske visine. Površina mu se uglavnom kreće od 3 do 6 km četvornih. Najveća dubina je 4,5 metra, a najvećim dijelom je dubine od 1 metra. U njemu se nalaze brojne ribe poput klijena, oštrulje, podbile i pastrve. Na jezero se može doći iz Jablanice i Posušja, a nalazi se na području općina Posušje i Tomislavgrad. Po ovom jezeru Blidinje je dobilo i naziv. Samo jezero je nastalo negdje između 1880. i 1890. godine prema nekim izvorima, jer prije toga se ne spominje nikakvo jezero na ovom području. Spominje se jedna lokva, odnosno blinja, kako se to popularno narodu nazivalo, u donjem dijelu ispod masiva Čvrse, ispod vrha Jelinak. Ta blinja je bila manje površine od današnjega jezera
Tako da je s vremenom, nakon što se začepi taj ponor, ta blinja rasla i samo područje toga jezera i samo polje koje se tu nalazilo prije se je dobilo naziv Blidnje jezero, pokud je na koncu i sam park prirode na kraju dobio ime. Na jezeru su na pojedinim dijelovima vidljivi i tragovi motornih snježnih saonica koje koriste turisti i avanturisti koji dolaze u posjetu parku prirode Blidnje. Iako je idilično, to može biti i opasno, jer je na nekim dijelovima led tanak. Ljeti veliki dio vode nestaje isparavanjem i otjecanjem kroz ponore, zbog čega opadne razina jezera, stoga ovdje kupači nisu česti. Mi bi nekada kao djeca ne često dolazili sa donju stranu jezera, kupali bi se, ali nikada često, jer jezero je dosta plitko i njegova najveća dubina je do 3-4 metri na samoj sredini, čak i manje. Tako da nije baš prilagođeno za kupanje, drugi ljudi se i ne kupaju, ja nikada nikoga nisam vidio da se kupa osim nas tada kao djece par puta. Što se tiče virova je bilo, ali su oni odgrađeni nasipom, odnosno branom i oni su ostali u jednom drugom dijelu jezera na kojem se ne kupa. Dakle, jezero je potpuno sigurno za kupanje, ali međutim nije prikladno zbog munjevitoga dna i zbog male dubine. Ovdje se zima ne šali. Jezero je mjesecima okovano ledenim pokrivačem debljine i do 10 cm. Kada stanovnici u većini gradova dočekuju prve proljetne zrake sunca u svojim baštama, jezero je još uvijek pod debelim slojem ledenog pokrivača. Tek kasno u proljeće, povratak galebova na ovaj lokalitet navijesti novo ruho Blidinjskog jezera.